snazi koalicije. Ne, ja sam rekao već neki dan na pitanje o točkastoj koaliciji, hoćemo se dogovoriti sa SDP-om. Ako se dogovorimo dobro, ako se ne dogovorimo opet dobro. Tako da to je bilo riječ samo o nekoliko izbornih jedinica. Mi smo donijeli odluku još prošle godine da samostalno izlazimo na izbore, a ostavili smo mogućnost da u manjem broju jedinica gdje je ljevica tradicionalno slaba, možda izađemo u koaliciji sa nekim drugim progresivnim strankama, što smo naravno ubrali i SDP. Međutim, nije došlo do dogovora, ali sve to normalno i ok, pregovori su bili korektni. I jedni i drugi smo zaključili da je bolje da izađemo zapravo dva bloka, da ćemo tako šire zahvatiti cijelo biračko tijelo od centra prema lijevo. I evo, danas smo na prosvjedu zajedno, znači i SDP i Možemo, nema tu nikakve problema. Koliko će vama zapravo kao gradonačelnik... No.